Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Sedmični horoskop od 25. do 31. oktobra 2021. godine. Ovan, postoji nekoliko znakova da se jednoj osobi dopadate. Ovo može biti ključno za postizanje sreće, posebno sada. Vrijeme da se više zabavite. Ovnovi će u subotu doživjeti oštru promjenu raspoloženja zbog pogoršanja položaja Marsa. Pokušajte da sredite prioritete. Bik. Bikovi treba da preuzmu najvažnije stvari i što manje vremena provedu u brigama. Ova nedjelja će biti stresna i napeta, ali bik će moći da se nosi sa svojim problemima u ljubavnoj i financijskoj sferi. Na poslu je vrlo važno sačekati sa nekim odlukama i idejama kako bi stav bio jasniji. Ne vrijedi rizikovati prilikom donošenja važnih odluka. Izbjegavajte velike troškove. Blizanci. Počinje povoljno vrijeme za nove poslove kao i za kupovinu. Blizanci će moći da poboljšaju svoj život, ali zato će prvo morati da probude svoju snagu i da očiste srce od negativnosti. Krajem nedjelje mogući su neočekivani troškovi. Astrolozi savjetuju da ne žurite sa odlukama. Morate koristiti savjete voljeni, donositi mudre odluke i pažljivo. Početak nedjelje je savršen za mijenjanje valuta, otvaranje bankovnog računa i sl. Na poslu izbjegavajte ogovaranja, glasine i tračeve. Rak. Rakovi treba da budu izuzetno oprezni u komunikaciji sa drugima. Neophodno je zaobići ljude sa slabom energijom. Morate pokazati više samostalnosti u svom radu. I u ljubavi je najbolje da pažljivo donosite odluke. Loše blagostanje može biti financijski i operativni kamen spoticanja. Rakovi treba više da odmaraju i pokušaju da nađu vremena za opuštanje i neko kratko putovanje. Prijaće vam promjena, a nova i lijepa energija pomaže da održite svoju produktivnost na visokom nivou. Lav. Raspoloženje lavova može se dramatično promijeniti ove nedjelje. Prema prognozama, ova nedjelja će biti odlično vrijeme za putovanje, rješavanje financijskih problema i upoznavanje novih ljudi. Pokušajte da se oslobodite opterećujućih misli. Četvrtak će biti najpozitivniji dan u nedjelji. Može vam donijeti nešto veličanstveno. Djevica. Prvi dan u nedjelje za djevice može biti poprilično opasan i nepredvidiv. Astrolozi savjetuju da izbjegavate apatiju, sebičnost i lijenost. Ove tri karakterne osobine postaće najrizičnije za djevice. U ophođenju sa ljudima treba izbjegavati pretjeranu impulsivnost. Astrolozi savjetuju da odvagate svaku riječ kako nikoga ne biste uvrijedili ili izazvali snažan sukob. Vaga. Predstavnici znaka Vage mogu očekivati sreću i veliki uspjeh. Ovi ljudi će imati povećanu izdržljivost, kao i poboljšanu intuiciju. Jedini problem koji ih može čekati su nagle promjene raspoloženja, posebno u drugoj polovini nedjelje. Pokušajte da širite ljubav i dobre vibracije, pa će vam se to i vratiti. Škorpija. Škorpijini energetski centri bit će otvoreni ove nedjelje. Očekuje vas dobro raspoloženje, povećanje efikasnosti i sl. Postoji šansa da se suočite sa preprekama u poslu i na polju financija, ali bilo koji problem se može brzo prevazići. Ovaj period od 31. oktobra astrolozi nazivaju vremenom oslobađanja od unutrašnjih protivriječnosti, strahova i kompleksa. Škorpije će moći da postanu najbolja verzija sebe. Strah.
strijelac. Strijelčevi se trebaju fokusirati na oblast ljubavi. Ova nedjelja je savršeno vrijeme za pronalaženje srodne duše, romansu i nova poznanstva. Uspjet ćete da ojačate postojeće odnose. Kako vam se ne bi pokvarilo raspoloženje, astrolozi snažno preporučuju da što manje vremena provodite u neprijateljskom okruženju, na primjer među negativnim ljudima i energetskim vampirima. Jarac. Jarčevi u periodu do 31. oktobra bi trebali da se oslanjaju na zakon privlačenja misli. To će vam pomoći da promijenite svoj život na bolje, ostvarite svoje ciljeve i snove. Morate više razmišljati o nečemu dobrom, pozitivnom i emotivnom. Moguće je da će za Jarčeve početi vrijeme u kojem će im zvijezde i planete pomoći da postanu bolji u svojim planovima. Ojačat ćete vjeru u sebe i ostvariti mnoge stvari koje ste zacrtali. Budite ljubazni prema drugima. Vodolija. Ove nedjelje vodolije mogu privremeno izgubiti samopouzdanje i kreativnu energiju. Ako imate inspiraciju, možete početi da razvijate nove ideje u poslu i aktivnostima kod kuće. Sada je najvažnije da razumno procijenite svoje mogućnosti, a ne žurite sa donošenjem odluka. U kriznim situacijama možete se sigurno osloniti na intuiciju. Ribe. Ribe bi trebalo da koriste tehnike za zaštitu energije krajem nedjelje kako bi zaobišli probleme prije susretu sa neprijatnim ljudima. Vraćanje u prošlost samo će otežati pronalaženje rješenja. Više se posvetite sebi, njegujte svoju dušu, lice i tijelo, pokažite sebi kroz mali rituale koliko volite sebe i šta ste sve spremni da promijenite. Sretno u svemu! Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.